Lijep pozdrav. Sigurnosna situacija u Hrvatskoj je stabilna i trenutačno ne postoje naznake ni vidljivi potencijali njezine znatnije destabilizacije. Jedan je od zaključaka javnogodišnjeg izvješća Sigurnosno-obavještajne agencije. Raznim je državnim tijelima u prošloj godini uputila oko 12.600 različitih informacija. One bi im trebale biti potpora u donošenju učinkovitih i pravodobnih odluka. O sigurnosnim izazovima, ali i transparentnosti te nadzoru rada SOA-e u temi dana govore politički komentator profesor Žarko Puhovski te doktor znanosti Gordan Akrap, inače član vijeća za građanski nadzor sigurnosno-obavještajnih agencija. Gospodo, dobro vam večer, dobrodošli. Dobro večer. Profesore, evo, s objavom javnih izvješća zapravo želi pomiriti, kako sami ističu, dva naizgled oprečna načela. Prvo, sačuvati veliki dio obavljenog posla u tajnosti, a drugo, građane upoznati s onim što se čini u zaštiti sigurnosti i interesa hrvatskog društva. Kolika je vrijednost ovako javnog objavljenog izvješća? Vrijednost je tomu da ono izlazi, da je to već peta godina, dakle to postoje jedno vrsti rutine, da se ljudi navikavaju, da se SOA navikava da se na njih gleda izvana, da SOA čak na jednom mjestu sama prizna da ona intervenira u ljudska prava u nekim situacijama, da da jedan smireni pregled, profesionalno formuliran pregled situacije. I ono što mi se čini također važno je da je pregled svjetske unutrašnje situacije sa sigurnosnog stajališta, u kojem oni imaju naravno težnju da nam kažu otprilike što rade, ali ne kako, gdje i u kojim okolnostima, jer je to ta njihova tajna po kojoj oni zapravo jesu to što jesu. Zapravo je možda bilo zanimljivije znati ono što ne piše u tom izvješću. Pa zato treba znati čitati između redaka, ako dozvolite. Ali na početku bi se samo osvrnuo na uvod. Ja jesam ponosan što sam član sam vijeća za građanski nadzor sigurnosno-obavještajne agencije, ali ovdje istupam u svoje ime. Jasno, kao stručnjak. Naravno. Treba čitati između redaka, jer u tim jednostavno geostrateškim analizama, što je rekao profesor Puhovski, vidi se jasno što se događa, koji su to procesi i koje su to aktivnosti koje Republika Hrvatska može očekivati u sljedećem periodu, a koji mogu predstavljati određeni sigurnosni izazov za, ne samo za sigurnosni sustav, nego i za cijelu državu i društvo. Te u tom smislu ja i gledam ovo izvješće vrlo pozitivnim, jer je ono ne samo okrenuto prema prošlosti kao godišnje izvješće, nego više prema budućnosti s posebnim naglaskom na moderne ugroze i na ono što nas očekuje 2020. a to je predsjedanje, šestomjesečno predsjedanje Europskom unijom, koje će predstavljati izuzetan, ozbiljan izazov ne samo za sigurnosni sektor, nego i za cijelu državu. Profesore, vi niste stručnjak za sigurnost, ali me zanima, evo, kao politički analitičar, politički komentator, po vašem mišljenju, što su u ovom trenutku ključni sigurnosni izazovi za Hrvatsku? Ili unutar, pa i izvani? Unutrašnji je sigurno ključni problem, ono što zovemo društvenim odnosima. Dakle, pitanje siromaštva, pitanje različitih neravnopravnosti u pojedinim regijama, rodnih, spolnih, starosnih itd. To je ono što stvara napetost u svakom društvu, bez čega društvo ne može živjeti. Pitanje je da se to zadrži na razini koja ne ugrožava normalni život i time bi se oni trebali baviti. Oni o tomu govore, naravno, usputno, to je njima dio problema. Oni spominju svoju aktivnost u Agrokoru itd. Dakle, tu su očito neke stvari radili. Ono što je problem, ono što bi se njima vjerojatno moglo prigovoriti su stvari kojim se istovremeno ne mogu prigovoriti jer ovise o drugima. Recimo, u čitom izvještaju se ne spominje riječ Sjedinjene Američke Države. Jer Hrvatska država zapravo ne zna kakav je odnos prema SAD. To je s jedne strane najveći saveznik koji je u sukobu s našim najbližim saveznikom, naime Evropskom unijom. I to izaziva poteškoće i naravno ne treba SOA voditi politiku. Ili trebalo bi po mojem sudu više govoriti o desnom radikalizmu u Hrvatskoj, koji je po mojem sudu veći problem od islamističkog radikalizma. Ali tako dugo dok pravosuđe nema jedinstveni stav o tomu, opet ne možete očekivati da SOA diktira tempo pravosuđu i tu je problem. Evo, profesor je upravo spomenuo taj islamistički radikalizam. U ovom najnovijem izvješću smo doznali da je na području Islamske države boravilo 7 hrvatskih državljana, 5 žena, 2 muškarca, navodno, koji su poginuli. I oko 1000 osoba koji dolaze iz područja jugoistočne Europe, što je još veći problem. Ono što je dobra stvar, očito je da hrvatski sigurnosni sustav prati te procese i
ono sve što se događa i sve moguće posljedice koji dolaze iz toga. Međutim, u tom slučaju Republika Hrvatska, odnosno sigurnosni sustav, ne ovisi sam o sebi, nego i o međunarodnoj suradnji koju se isto tako jako dobro spominje u izvješću, jer SOA, odnosno sigurnosni sustav, ne može tako jednostavno i na tako lagan način doći do svih tih podataka koji mogu prevenirati nepoželjne i neželjene aktivnosti svih tih osoba. Ali ako mi dozvolite samo da se referiram na prošlo pitanje. U izvješću vidim svijest SOA-e i spremnost da pokuša spriječiti i odnosno prepoznati na vrijeme dovoljno rano da spriječi negativne utjecaje, moguće maliciozne utjecaje na izborne procese. Jer smo vidjeli zadnjih nekoliko godina da postoje ozbiljne sumnje i ozbiljni pokazatelji da su određene države i određeni nevladini akteri utjecali na rezultate određenih izbora od predsjedničkih do Brexita, u SAD-u do Brexita, a nemojmo zaboraviti da nas čekaju i predsjednički izbori i za godinu dana i izbori za Sabor Republike Hrvatske i to je prostor gdje se može negativno utjecati na političku volju hrvatskog stanovništva i to je svijest SOA-e se vidi iz tog izvješća da sprema se i da će pratiti i pokuša spriječiti sve moguće negativne utjecaje ako do njih dođe. Pa tu možemo govoriti zapravo i o internetskom trolanju. SOA-e ovoga puta posvetila čitavo jedno malo poglavlje. Koliko je to internetsko trolanje uhvatilo maha? Na koji se način zapravo SOA može boriti protiv tog internetskog trolanja kojemu je za cilj zapravo mijenjanje mišljenja masovnijeg dijela pučanstva? Oni dobro kažu tu ne možete pobijediti s tim, ali možete potkopati neku poziciju. A to znači zapravo to se ne da zaustaviti. Da kažemo sasvim jednostavno, ne diplomatski. To su stvari koje bujaju tehnologijom posredovane. Možete jedino, ne znam, zaustavljati internet ili Facebook i tako dalje što povremeno rade. Dakle, oni tu mogu jedino upozoravati na probleme i pokušati neke ljude informirati tako da mogu odgovarati. Stvar je tomu da često puta i gotovo uvijek se radi o poluinformacijama. Tu se gotovo nikad ne radi o lažima. A onda trebate znati kontekst, još čak važni kontekst od samog teksta. To mali broj ljudi zna. I onda je pitanje sad hoće li se, da kažem malo u vicu, SOA baviti nekakvom specifičnom ornitologijom protiv crnih labudova i tako dalje, ili će doista se baviti, recimo to tako, pripravama za normalnu komunikacijsku zajednicu. Sljedeće godine predsjedamo Vijećem Europske unije. Kakve zapravo sve izazovi čekaju djelatnike SOA-e poprilično recimo na području recimo kibernetičkih napada? Pa prvo krenimo od protuobavještajne zaštite štićenih osoba, objekata i prostora, jer vi ćete u Zagrebu i širom Hrvatske imati veliki broj skupova na najvišoj političkoj i državničkoj razini koji će se morati zaštititi, jer sami po sebi predstavljaju ozbiljan cilj malicioznih djelovanja. S druge strane, još što je rekao kolega Puhovski, što ste vi rekli, internet ratovanje je stvarnost. Ona nije nešto o čemu ćemo te govoriti, nego stvarnost koja utječe na ono sve što se događa oko nas. Prema tome, sve te aktivnosti jesu i trebaju biti praćene, ali ne na način da se ometaju dostignute razine sloboda i ono što bi ponovo naglasio međunarodna suradnja. Republika Hrvatska, odnosno sigurnosni naš sustav, ne može napraviti toliko dobre stvari proaktivne, samostalno, nego kao dio sustava sigurnosnog Europske unije i NATO saveza, što se pokazuje da već jesmo i što se jako dobro vidi iz tog izvješća. Iako se može i dalje napredovati. Profesore, često se u Hrvatskoj govori o tom građanskom nadzoru nad radom tih sigurnosnih agencija. Imamo to i vijeće za građanski nadzor nad sigurnosnim agencijama. Jeste li zadovoljni s tim nadzorom? Možete li neke probleme možda? Prije svega, dobro je da to postoji. Odmah da dodam, loše je da to nemamo za policiju u cjelini, koja 10 puta ili koliko više takih postupanja ima koje su dvojbena sa stajališta ljudskih prava nego li, recimo, SOA. Ja sam u zadnje vrijeme bio u situaciji da raspravljam o nekim trenucima u kojima SOA se pojavlja. I tu ima mnogo problema. A opet je problem u tomu za mene ključni, da pravosuđe prihvaća SOA-ine izveštaje bez diskusije ako ne mora. Tako da vi ne možete samo SOA-i prigovarati, nego opet mora ići stvar dalje, ako nam se čini da je koji put dvojbeno, aktivisti koji rade s tim ljudima smatra da ima nekih poteškoća o tomu. Međutim, tako dugo dok pravosuđe smatra da je SOA po sebi izvan diskusije, opet se dovodimo u situaciju u kojoj drugi organi bi zapravo trebali preuzeti odgovornost, a sve se svodi na SOA-u.
Jasno. Evo, ne želim vas dovesti u neugodnu situaciju. Znam da ste se ogradili da govorite kao stručnjak, a ne član tog vijeća. No ipak me zanima, a osim toga bili ste dugogodišnji djelatnik SOA-e. Pa iz te pozicije me zanima, to vijeće ima li dovoljne ovlasti? Evo, primjerice, članovi tog vijeća ne mogu ući u OTC, u operativno-tehnički centar za nadzor telekomunikacija. Bili trebali? Pa nijedan zakon, nijedan pravilo nije vječno i nije takvo da se ne može, ne treba mijenjati u skladu sa potrebama situacije. Ali o tome ne može razgovarati vijeće, niti neko drugi. Zna se da je to pitanje političkih dogovora. Ali SOA? Naravno, SOA ne smije. Naravno. Problem u tome je, SOA nije ta institucija koja treba donositi odluke. Jasno. Ona mora raditi sve ono što treba poslužiti donositeljem odluka. Analizirati, predavati informacije državnim institucijama. Tako je. I onda tek se treba političke odluke se donositi. Ako mi dozvolite, nije samo ovo vijeće jedino građanski nadzor, pored saborskog odbora za unutarnju politiku i nacionalnu sigurnost, pored vijeća za nacionalnu sigurnost, postoji pravosudna kontrola i medijska kontrola. Na tom imamo ne tri, nego imamo pet stupova nadzora na sigurnosno-obavještajne institucije. I tu stajemo, gospodo, hvala vam na vašim večerašnjim komentarima. Hvala. Molim je. Poštovani gledatelji, vama hvala na pozornosti. Lijep pozdrav do sutra.